To davno je bilo. U pravome raju živjelo dvoje u punome sjaju. Tada je Adam ispijao sok i Evi željno pilio u bok. A Eva stidna kakva je bila, pred Adamom vješto sve draži skrila. I tu se negdje umiješao Bog, Adamu vješto ukrutio rog. Božje, vizom vjerujte meni, činio lijepo djevici Evi. Dok Adama dobro služio rog, Eva je klicala, živio Bog. Al Bogu se netko naruga fino, konobar Adamu servira vino, Adamu gala vino si toči, a jadnoj Evi suzne su oči. Što sada radi? Gdje je rog? Neka je prokleta, mamu Bog. Iz njenih usta u Bože uši i već se pred njom sto rogova puši. Adam je vino dolijevao sjetno, Eva uz rogove živjela sretno. Tako i danas kroz život kroče, Eva se ševi dok Adam loče.